Pozdrav, ja sam Borna Jurišković i trener sam vještina pregovaranja. U ovom videu ćemo pričati o najjednostavnijoj tehnici koja te čini boljim pregovaračem. Prije nego što krenemo, želim reći da je problem što velik broj ljudi žele neki quick fix u pregovaranju. Daj mi Borna neku tehniku da ga nagovorim da napravi to i to. Ili ajde mi daj neki tips and tricks da mu uvalim ili da mu prodam to i to. Zašto ja imam problema s takvim načinom pregovaranja ili prodavanja? Naravno da postoje tehnike pomoću kojih možeš utjecati na osobu i tako da napravi to što želiš bez da je ona to prvotno i htjela, ili takozvane tehnike manipulacije. Ali gdje se javlja problem? Problem je u tome što naravno ljudi nisu glupi. Sad zamisli sada je tebi netko prodao trik da kupiš osiguranje, mobitel ili bilo što drugo što u biti prvotno nisi ni htjeo. Ta osoba će možda kratkoročno dobiti što je htjela, ali što će biti s dugoročnim? Kako ćeš se ti osjećati? Pa vrlo vjerojatno prevareno ili iskorišteno. I kao što sam rekao, ljudi nisu glupi i oni će sami shvatiti i reći pa osoba me je zapravo samo iskoristila. Ne želim više s njom surađivati. Tu je ono gdje govorimo o dugoročnosti. Prvo, osoba se osjećala iskorišteno. Drugo, neće htjeti surađivati s tobom. I treće, vrlo vjerojatno će reći drugima kakav je osjećaj surađivati s tobom i sigurno, ali sigurno te neće preporučiti nekome. Pa upravo o tome govorim kada kažem da sam alergičan, kada me netko pita ajde mi daj neki tips and tricks da mu prodam to i to. Jer takva osoba zapravo samo gleda sebe i dugoročno nitko neće htjeti surađivati s njom. Dobro, što je onda bitno? Pa već smo milijun puta rekli, ali reći ćemo opet. Razumjeti drugu stranu. Pa dobro, ok, kako da to napravimo? Tako što verbaliziramo što nam je druga osoba rekla, što druga osoba misli, što druga osoba osjeća. A najbliži naziv, nekako što svi znaju, je parafraziranje. Ali prije nego što počneš okretati očima i misliti pazi, njega je otkrio toplu vodu. Prije svega, rekao sam da je najjednostavnija tehnika, a piše u naslovu, a drugo, saznaćeš koliko je zapravo ova tehnika moćna. A kako je malo ljudi koristi ili je koristi na krivi način. A ono najčešće kako ja to radim na radionicama je tako što izvedem 3 ljudi. 2 osobe će postavljati pitanja, a 1 osoba će odgovarati. Dakle, ove 2 osobe koje postavljaju pitanja, postavit će isto pitanje. Na primjer, u vezi čega si strastven ili strastvena. S time da će jedna od tih osoba odgovarati samo sa aha, razumijem, a druga osoba, nakon što postavi pitanje, će prepričati svojim riječima što je sugovornik ispričao, to jest što je rekao u vezi čega je strastven. I nakon svake vježbe bi pitao osobu koja odgovarala na pitanja s kojom ti od ove dvoje ljudi bilo najugodnije razgovarati. S kime si se osjećao najugodnije? I odgovor je uvijek nepogrešiv bio na osobu koja je pokušavala prepričati što ja mislim. Naspram one koja je govorila samo aha, razumijem, jasno i tako dalje. Tu dolazimo do toga da osobi moramo demonstrirati da smo ju razumjeli. Ne samo reći da, aha, razumijem. Tek kad joj demonstriramo, osoba će osjećati se shvaćena. Nekoliko je razloga zašto je ovo toliko moćno. Prije svega, prvo, tjerate da slušaš sve što ti sugovornik govori. Većina nas smišlja odgovore ili protuargumente dok nam druga strana nešto govori. Šta je problem u tome? To te sprečava da čuješ one sitnice koje će ti pomoći saznati što je drugoj strani stvarno bitno i zašto radi to što radi. Dok god ti je mozak okupiran mislima, ne možeš čuti što ti sugovornik govori. Fizički ne možemo jer nam je mozak okupiran našim mislima i onda propuštamo vrijedne informacije koje možda mogu odlučiti o ishodu tog razgovora, prodaje ili što god bilo. Dakle, tjerate da slušaš jer ako ne slušaš, to isto nećeš moći prepričati što ti je sugovornik rekao. Dakle, moraš slušati i upijati sve što ti govori. Drugo, sugovornik se osjeća odlično dok mu prepričavamo što nam je upravo rekao. Zašto? Jer pokazuješ interes da ga želiš shvatiti i drugo, demonstriraš da si ga razumio. Dakle, jedini način, kao što smo već rekli, da će osoba uvidjeti da smo ju razumjeli kada iz tvojih usta čuje to o čemu ona razmišlja, o čemu je pričala ili kako se osjeća. Tek kad to iz tvojih usta izađe. Treće, čak i ako nešto krivo kažem, osoba će nas ispraviti. Dakle, reći će ne, nisam rekao entuzijastičan, nego sam rekao sretan. Super.
što će nama dati još informacije. Aha, znači riječ koja je njen ili njegov okidač je sreća, a ne entuzijazam. Onda ću u daljnjoj komunikaciji koristiti tu riječ. Pri tome ljudi obožavaju ispravljati druge ljude. Zbog čega sugovorniku pružamo tu jednu navalu dopamina, jer je dobar osjećaj ispraviti nekoga. Volimo prepraviti grešku. To nam pruža zadovoljstvo. 4. počinješ razgovor sa pozitivnom notom. Dakle, daješ osobi do znanja da ih želiš shvatiti. I pri tome je gotovo nemoguće gledati te kao rivala ili neprijatelja, nego kao suigrača. Dakle, ono što govoriš ovime je dopusti da shvatim što im pokušavaš reći. E pa, to svaku osobu razoružava. Jer će reći šta, sugovornik, ne dopuštam ti da me shvatiš. Nećeš ti prepričati što sam ja upravo rekao. I to nas dovodi do kraja ove najjednostavnije tehnike koju zapravo jako malo ljudi koristi. Iako je svi znaju i svi su čuli za nju, u ovom videu sam nastavio prikazati malo dublje principe koji stoje iza korištenja iste. Jer nekada mislimo da što je kompleksnija tehnika, to bolja. Pri tome zaboravimo one osnovne. Zaboravimo da zapravo neke basic stvari nam mogu dati puno bolje rezultate nego neke kompleksnije. Eto, ako ti se ovaj video svidio, pretplati se na moj YouTube kanal i igraj se. Pozdrav!